Ti, kakav ostatak luta? Čovjek se zaspominalo u Benkovcu pre dva mjeseca na sajmu mjeseca. Koji preč? To su ljudi koji žive u Njemačku. Muž i žena koji žive u Njemačku. Samo malo. Oni su ti došli. Ne, to neću ni raditi, ni obrađivati, nikad. Ove dvije su na to, ali ima iste adrese. Je, je, je. Kaj je? Ja sam Odem sutra vidio. Odnesi ove dvije pa sutra pa ću onda...